Da. Malo podsjeća na Al Capone case. Zbog poreza. Šalim se. Ali, da, ovako, dakle, pozicija našeg kluba i naše stranke je sljedeća. Frane Barbarić je trebao otići odmah nakon otkrijanja afere Plin za cent, kao što je, naravno, postojao i dodatni razlog, a to je da čovjek ne samo bespravno gradi, nego se i opire onda uputama i rješenjima nadležnih državnih tijela da makne nezakonito izgrađenu građevinu. Zašto je trebao otići zbog afere Plin za cent? Trebao je otići iz razloga što u tom trenutku više apsolutno nitko nije imao povjerenje u njega kao predsjednika uprave. Što god kasnije istraga pokazala, tada, već u tom trenutku je bilo jasno da ne može ostati predsjednik uprave jednog od najvećih javnih poduzeća u Republici Hrvatskoj usred energetske krize, kada više nitko nema u njega povjerenja. On nije imao dovoljno osobnog integriteta da to napravi, a premijer Plenković nije imao niti političke hrabrosti, niti integriteta i karaktera da se sa tim suoči i da ga sam makne. Taj politički kukavičluk dokazao se, dakle, u posljednjim danima, kada je premijer došao do toga da umjesto njega i njegove političke odluke, policija i USKOK zapravo stvaraju uvjete za micanje Frane Barbarića. Je li Frane Barbarić nečime ucjenjivo Plenkovića, to još uvijek ne znamo, jer apsolutno je iracionalno i nije u skladu ni sa kakvim nekakvim normalnim normama da ga premijer nije maknuo već u onom trenutku kad se saznalo za aferu Plin za cent iz jednostavnog razloga što je to i premijeru radilo političku štetu. Da ga je on odmah maknuo, riješio bi se i političke štete koja je zbog toga nastala. Tako da mi inzistiramo i dalje na tome da Plenković pokaže analizu koju je naručio još krajem 6. početkom 7. mjeseca, a koja je trebala otkriti kako je došlo do toga da su se viškovi plina prodavali po tako niskoj cijeni i kako je došlo do toga da je upravo najveći profiter te afere upravo Pavle Vujnovac. Dakle, to su dva pitanja na koje je ta analiza trebala odgovoriti. Analize još uvijek nema i premijer još uvijek nije iskomunicirao javnosti tko je sve znao u kojem trenutku za viškove i da će se prodavati po takvoj cijeni. I tu vidim i osobnu odgovornost premijera Plenkovića, upravo zbog toga. Jer 5 mjeseci zataškava tu situaciju sa aferom Plin za cent i istovremeno omogućuje Barbariću da ostaje na čelu uprave poduzeća, što mu daje mogućnost da tokom istrage koja se provodi od strane službenih tijela ili predistražnih radnji, izvida, da utječe i na svjedoke moguće i na dokumentaciju koja bi mogla zapravo pokazati šta se sve dogodilo i kako to da je baš Pavle Vujnovac najveći profiter afere Plin za cent. Okay? Da, mislim da treba otići cijela uprava jer su kao kolektivno tijelo i kolektivno odgovorni. Naravno da je tu najodgovorniji predsjednik uprave, ali zapravo bi se očekivalo u pogledu njihovog profesionalnog integriteta da podnesu svi zajedno ostavke. Ako ne, naravno mi ih možemo tražiti ovdje u Saboru. Međutim, jasno je da o tome odlučuje na kraju krajeva Andrej Plenković. Hvala.